Veliki pozdrav, naša današnja partija je otpočela skakačem F3. Verujem da svi znate, u pitanju je Retijevo šahovsko otvaranje. Usledilo je i D5, C4, posle čega je crni pokušao da podrži svog pešaka pešakom C6. Sledi B3, sledi skakač F6. Beli koristi priliku da stavi lovca na polje B2, a crni lovca F5. Dolazi do pomeranja pešaka E3, E6, razvoj lovca, E2, razvoj skakača D7, mala rokada beloga, razvoj lovca D6, D4, H6 i razvoj skakača D2. Vidite da jedan i drugi igrač prvo razvijaju figure, što vam preporučujem da svakako učinite na početku partije. Sledi prebacivanje dame na B8, topa na C liniju, da bi crni odlučio da krene pešakom G5 ka protivničkom rokadnom položaju, jer crni još uvek nije sklonio svog kralja i može da bira. Sledi odbrana ili pokušaj da se spreči pritisak po ovoj dugoj dijagonali. Pešakom G3, ali crni priprema i pritisak po G liniji stavivši svog topa na G8. I beli se odlučuje da jednostavno promeni taktiku. Igrao je kraljem G2, posle pešaka H5 prebacio topa na G liniju da nakon pritiska pešakom jednostavno skloni kralja na polje F1 i na ovaj način pokuša da parira protivničkom topu. Šta je odigrao crni? Crni je uklonio pešaka, bio je uklonjen pešakom i partija se nastavila zanimljivim silaskom skakača na polje G4. Nakon tog poteza beli prebacuje svog skakača na polje B1 da bi usledio prvi zanimljivi potez crnoga. U ovoj poziciji crni se odlučuje da razori ovo malo pešačke strukture u odbrani beloga. Na koji način? Odlučuje se da žrtvuje. Lovac uzima pešaka G3. Top uzima ovog lovca, ne bi li na ovaj način ostala bar ovo malo dva pešaka spojena, ali dolazi do jednog jako zanimljivog poteza i taj potez je bio još jedan fantastični žrtveni potez u kome sada sledi skakač uzima i pešaka E3, pritom daje šah i što je najgore napada damu. Nemajući velikog izbora, ako pomeri kralja svakako gubi damu, beli uklanja ovog skakača, pomera se odbrambeni pešak koji je branio topa i zato pada top na polju G3 i jednostavno dovodi sada beloga u takvu situaciju u kojoj je prosto kralj izložen sam na toj kraljevoj strani pritisku dame, lovca i topa, a da su ostale figure na daminom krilu i one su tu dosta daleko da ne mogu biti od neke velike koristi u odbrani. Zato je beli pokušao da organizuje odbranu s ovim što je mogo. Prebacio je prvo skakače na G1. Došao je top na H liniju da bi nakon lovca F3 koji brani polje H1 pokušao da spreči koliko je to moguće ovaj pritisak topa i dame i lovca. Šta se dalje dešavalo? Crni je svakako iskoristio priliku, stavio topa na drugi red, zatvorio je drugi red i smanjio slobodna polja belome kralju. Beli pokušava da iznudi razmenu damom E1, ali razmene neće biti. Sledi još jedan napad crnoga, lovac daje šah i nakon ovog šaha prosto forsira razmenu. Skakač uklanja lovca da bi usledio potez, to je poslednji potez ove partije, dama uzima skakača i tu je beli predao ovu partiju. Zašto je beli predao partiju? Očigledno da je na velikom gubitku. S jedne strane, nakon pomeranja kralja na G1 preti dama uzima lovca, već imamo pretnju top uzima lovca i naravno to je sve loše po beloga i zato je beli predao. Da je možda partija nastavljena, bilo bi zanimljivo vidjeti te varijante. Kraljem G1 možda bi bilo lepo vidjeti dama uzima lovca F3. Neko će reći zašto to, jer bi pao top. U tom slučaju bi crni jednostavno velikom rokadom obezbedio sebi sigurnu pobedu iz razloga da u narednom potezu dolazi top na H8, da je šah i vidite da je još jednom kralj kompletno izolovan, tako da bilo šta da igra, evo pokušat ćemo neke varijante, recimo da ponudi razmenu, usledio bi šah, kralj G1 i top daje mat. To je što se tiče ove prve zanimljive varijante. Ako se vratimo na taj potez velike rokade, možda prvo pokušaj izvlačenja kralja, ali ništa, zato dolazi ipak top, preti i dalje top H1, sada pokušaj da se napadne dama je već kasno jer top H1 je mat, ili možda ako više volite prvo napad na damu, ali prvo šah i kralj G1, top H1 mat, u svakom slučaju beli gubi. Vratit ćemo se još jednom na taj posljednji potez naše partije, dama uzima H3 i šah. Bilo bi zanimljivo vidjeti umjesto tog poteza šta bi se dogodilo da je prvo crni igrao dama uzima lovca i dao šah. Moglo se igrati i na ovaj način. Nakon ovog šaha očigledno da sigurno ne bi igrao dama štiti, jer to polje F2 je, kao što vidite, napadnuto i od strane topa i od strane dame. Možda bi pokušao da pomeri kralja na G1 i tada bi se dogodilo sljedeće. Dama H1 je mat. U protivnom, braniti se skakačem također omogućuje topu H1 mat. I ako se vratimo unazad, ipak braniti se damom, što deluje ipak najbolji put po beloga, omogućilo bi prvo šah nakon gubitka skakača, prebacivanje kralja na E1 da bi jednostavno top uklonio damu, kralj uklonio topa i nakon ovog šaha i pomeranja kralja pao bi i lovac na polju B2 i to je sasvim dovoljno crnome da dođe do lake i sigurne pobjede. I to bi bilo otprilike sve za ovu zanimljivu partiju. Ako imate bilo šta da dodate, izvolite u komentaru. Hvala na pažnji.